Evo, hvala direktoru škola sporta, gospodinu Ivanu Gušcu. Evo, drago mi je što sve skupa mogu pozdraviti i u samom startu iskazati doista radost i veselje što smo u prilici svjedočiti po meni jednom bitnom danu za grad Pulu, bitnom danu za društveni standard građana grada Pule, ali jednako tako i bitnom dana za sport grada Pule, posebice kada govorimo o sportskoj infrastrukturi. Možda nije na odmah podsjetiti da je grad Pula samo protekle 4 godine uložio više od 100 milijuna kuna kako u sportsku infrastrukturu, tako i u sportske programe. Krenuli smo jednim redom, najprije dovršiti započete projekte u sportskoj infrastrukturi. Podsjetit ću dovršetak izgradnje stadiona Aldo Borzine. Izgradili smo isto tako nekoliko trodilnih sportskih dvorana u sklopu naših osnovnih škola, kako na Velom Vrhu, tako i sportske dvorane Talijanske škole, ali i u školama Stvar Kaštanjev i Vikovac unaprijedili stanje što se tiče sportskih dvorana. Izgradili smo više sportskih igrališta, možda najveće je multifunkcionalno na Valdebeku, uložili u pontonsko plivalište na Mornaru, mogu bih dosta toga nabrajati, međutim, kako smo tada rekli, hajdemo najprije završiti počete projekte, a kad to dovršimo, prvi prioritet sportske infrastrukture u gradu Puli je javni gradski bazen. Da kažemo, javni bazen bio dostupan svim građanima grada Pule, od naših najmlađih do naših građana treće životne dobi, prilagođen apsolutno potrebama, dakle osobama sa posebnim potrebama, ispričavam se, i jednako tako, ne manje bitno i jednako bitno, i našim sportašima, plivačima, vaterpolistima, triatloncima i drugim sportovima na vodi. Jednako tako, kao što smo i početkom radova na Trgu kralja Tomislava molili građane za razumijevanje i za strpljenje, koristim i ovog puta tu priliku da zamolim za malo strpljenja, obzirom da radovi počinju danas, kako bi čim prije objekt dovršili, ali evo vidjeli smo da svaki pomno osmišljen projekt ima svoj put i vidjeli smo i na primjeru Trga kralja Tomislava da nakon nešto muke i nešto strpljenja i nešto razumijevanja, kad se takav veliki posao dovrši, onda je to na opću radost i veselje. Stoga, evo, u tom smislu mislim da sam rekao sve što sam trebao kazati. Još jednom zahvala doista jako velikom broju ljudi koji su radili na pripremi ovoga projekta, jer doista ovo je kompleksan projekt i veliki financijski zalogaj za grad Pulu, i tome je upravo s toga razloga trebalo pomno, studiozno pristupiti, racionalno, stajeći čvrsto na zemlji. Nekad vas emocije povuku, htjeli bi možda i nešto drugčije napraviti, no ja sam uvjeren da su gradski vijećnici grada Pule donijeli apsolutno ispravnu odluku i odlučili ono što je najbolje, ja ću reći optimalno, za potrebe svih naših građana. Tak, tak.